Gradski vijećnik i predsjednik Dustre Željko Raguž već neko vrijeme tražio je da se na gradskom vijeću raspravlja o radu turističke zajednice grada Dubrovnika. On misli da može biti puno bolja nego što je danas i da ćemo argumentirano razgovarati i raspravljati na samoj sjednici gradskog vijeća, ne u smislu čisto kritiziranja, već kako bi turistička zajednica u budućnosti bila još bolja. Na današnju sjednicu nije došla direktorica turističke zajednice Romana Vlašić, koja se nalazi na vodećem svjetskom sajmu turističke industrije u Londonu, pa je točka povučena s dnevnog reda. Povlačim ovu točku jer nema smisla raspravljati kad onaj ko bi trebao prezentirati navedeno o istome ne želi prezentirati na sjednici gradskog vijeća, a što se tiče mene osobno, direktorica je izgubila podršku moju osobno. Hvala lijepa. SDP-ov Jadran Barač već je na samom početku sjednice iznio mišljenje da se o izvješću ne treba raspravljati na gradskom vijeću. Ne znam zašto se opterećuje uopće ovo naše tijelo, ako su već zakonska i stručna tijela prihvatila ova izvješća, tako da ovo smatram potpuno nepotrebno, osim za eventualnu priliku za jeftina politikanstva koja zapravo trebala bi smanjivati i uklanjati u našoj sjednici, našoj vijećnici. A bi li se zapravo trebalo o tome raspravljati u vijećnici gradskog vijeća? To naravno nije na odmet. Gradska vijećnica već je u prošlosti nebrojeno puta bila, a i bit će mjesto na koje se raspravlja o predmetima koje nisu u nadležnosti samog gradskog vijeća. Ali sam zakon kaže kako direktoricu imenuje i razrješava turističko, a ne gradsko vijeće. Nadalje, izvješća o radu o kojima je danas trebalo biti riječi već su odavno usvojena od strane nadležnih tijela i to od strane turističkog vijeća i skupštine turističke zajednice. Sama direktorica Vlašić na niti jedan način po zakonu nije odgovorna gradskom vijeću, već odgovara turističkom vijeću i predsjedniku turističke zajednice, to jest direktnom gradonačelniku Matu Frankoviću, upravo onome koji je osobno ili putem zamjenika podržao oba izvješća na sjednicama nadležnih tijela. Što o svemu ovome misli direktorica turističke zajednice Romana Vlašić, bili smo je spremni upitati, no do zaključenja ovoga priloga nije odgovarala na naše pozive.